Austrijska teologinja i povjesničarka Anna Maria Grünfelder u razgovoru za portal Novosti komentirala je miješanje crkve u politiku, kao i nedavne izjave sisačkog biskupa Vlade Košića. O Košićevoj propovjedi za Božić, kad je s oltara poručio da su istospolne zajednice okrutne i dekadentne, Grünfelder je rekla kako crkva u njima vidi na djelu razorne snage koje destabiliziraju obitelji, a da se bori i protiv modernističkog shvaćanja čovjeka, društva i države. Zaključila je kako je u pozadini svega zapravo borba za duše, pa time i svojevrsna borba za vlast, ali ne za vlast u državi, nego za onu veću, za vlast nad čovjekom. Podsjetila je i kako crkveni rječnik sadrži pojmove poput stado, ovce, vjernički puk, laici, te kako su svećenici stoljećima bili jedini obrazovani sloj. Oni su ostali pri uvjerenju da samo oni znaju i da pred sobom imaju laos, što doslovno znači idiot, neuki čovjek. Vjernici jednostavno moraju preći preko svih pokušaja uplitanja crkve, a to što je crkvenim strukturama problem odvojenost crkve i vjere od države i javne sfere, to je razumljivo. Odvojenost znači gubitak utjecaja na javni život. Vjerske zajednice u sekularnom društvu imaju utjecaja koliko zasluže svojom uvjerljivošću i snagom argumenata kojom zastupaju vrijednosti, rekla je povjesničarka i teologinja Anna Maria Grünfelder. Svećenica Mpho Tutu, kći poznatog južnoafričkog borca za ljudska prava i umirovljenog nadbiskupa Desmonda Tutua, vjenčala se s dugogodišnjom partnericom Marceline Furth u Nizozemskoj. Sretnu je vijest objavila zaklada Desmond and Leah Tutu, čija je osnivačica i izvršna direktorica svećenica Tutu. Furth je južnoafrička aktivistkinja za HIV/AIDS te profesorica pedijatrije na sveučilištu u Amsterdamu. Nakon svečanosti u Nizozemskoj, par je najavio vjenčanje i u Južnoj Africi, kasnije ove godine. Podsjetimo, prigodom početka UN-ove globalne edukativne LGBT kampanje prije 2 godine, Desmond Tutu je rekao kako bi radije išao u pakao kad bi otkrio da je Bog homofob. Taj južnoafrički aktivist i umirovljeni anglikanski nadbiskup dobitnik je i Nobelove nagrade za mir 1984. a koristio je svoj ugled u kampanjama za pomoć potlačenima i u borbi protiv AIDS-a, tuberkuloze, homofobije, siromaštva i rasizma. Svećenica Ujedinjene metodističke crkve Cynthia Meyer u svojoj prvoj novogodišnjoj propovjedi objavila kako je u vezi s drugom ženom. Riječima Vrijeme je, Meyer je započela propovjed koja je bila sasvim osobna. Iako je njezina crkva u prilično ruralnom dijelu Kanzasa, vjernici su lijepo reagirali na tu propovjed i rekli kako se nadaju da će ostati njihova svećenica. No njezini nadređeni možda neće tako pozitivno prihvatiti njezino autanje, jer Ujedinjena metodistička crkva trenutno zabranjuje zaređivanje LGBT osoba i blagoslov istospolnih brakova, te otpušta svećenike koji prekrše tu crkvenu doktrinu, te je Meyer svjesna mogućih posljedica njezinog autanja. Metodisti su razjedinjeni po pitanju istospolnih brakova i zaređivanja LGBT svećenika, pa su tako oni, koji se zalažu za LGBT prava, pokrenuli kampanju It's Time u susret središnje konvencije najavljene za svibanj. Tako potiču LGBT svećenike i vjernike da i oni poput svećenice Meyer javno podijele svoje priče kako bi poslali poruku delegatima koji će glasovati o tome hoće li dopustiti zaređivanje LGBT osobama i istospolne brakove. Audiovizualni pregled tjednih vijesti Zrcalo tjedna prilagođen je slijepim i slabovidnim te gluhim i nagluhim osobama, a ostvaruje se uz financijsku potporu Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.